Sunčana Škrinjarić, Plesna haljina žutog maslačka. Svake godine cvijeće priređuje svoj veliki, raskošni ples do zore. Tada zvijezde sjaje jače nego obično, a mali lampioni, krijesnice, pale svoje svjetiljke po grmovima. S dalekih, samotnih proplanaka dopire do plesne dvorane Slavujeva pjesma. Miševi su članovi zabavnog orkestra, a vjeverica veliki bubnjar. To se dešava svake godine u isto doba. Samo mi ljudi teško saznajemo točno noć i mjesto plesa. Jer cvijeće je tajanstveno. Znate i sami da nikada ne govori. Ipak, što se može saznati od leptira i brbljavih bumbara, tih velikih prijatelja cvijeća? I oni dolaze na te godišnje plesove i svojim krilima, kao lepezama, rashlađuju umorne plesače. Ova je priča ispričana malenom svjetlokosom dječaku, koji je volio cvijeće i životinje. Nije trgao cvjetne latice po nasadima parkova i nije vukao za rep svoju sirotu ostarjelu mačku. Bio je dobar, a životinje i cvijeće vole djecu i povjeravaju im o svome životu više nego ostalima. Čitavu godinu cvijeće se priprema za taj ples. Kroje se šarene haljine, nježni ukrasi i čudnovate kape. Leptiri donose na svojim leđima uzorke iz dalekih krajeva. Ruža, taj divan cvijet, odjeva nježno šareno ruho i posipava latice opojnim mirisom. Plavooke potočnice odjevaju modre haljenice sa zelenim kišnim kabanicama. Ljubičica skromno nosi svoju jednostavnu, ali otmjenu odjeću. Visibaba dolazi odjevena u bijelo kao vila ili mlada nevjesta. Vitki zumbuli plešu sa stidljivim orhidejama. Mirisni jorgovan sa žarkim tulipanima. Blijedi lopoč sa sredine jezera dozivlje svoju ljubimicu, hladnu i čudesnu peruniku. Vi poznajete sigurno sve to cvijeće. Visibabe i ljubičice brali ste u šumama. Ruže se kupuju kao dar za rođendan. Jorgovani su možda mirisali u vašim staklenim vazama. Ali postoji cvijet koji se ne prodaje po trgovinama. Ne bere na proljetnim šumskim šetnjama. On ne miriše lijepo, a vrtlari ga ne vole. Ljudi gaze po njemu i govore: to je maslačak, obični dosadni drač. Pa ipak, na velikom godišnjem plesu imao je maslačak najljepšu haljinu. Nitko, pa ni ruža, nije bila tako lijepa kao skromni cvijet iz seoskog jarka. To se desilo jedne godine, ne znam koje, jer u životu cvijeća sve se ponavlja. Ono ne broji svoje godine kao mi ljudi. U njih prolazi vrijeme brže nego u našim kalendarima. Krojile su se haljine za veliku plesnu svečanost. Svaki cvjetak bio je radostan. Sunce je sjalo. Nebo je bilo modro i ravno kao velika staklena ploča. A u seoskom jarku plakao je bijelim suzama maslačak u svojoj ružnoj, izgaženoj suknji u kojoj nikako nije mogao poći na ples. Ali nikoga nije bilo tko bi mu mogao pomoći. Samo je jedna božja ovčica čula njegovo jecanje i upitala ga: zašto plačeš?
svi se raduju, a ti si tužan. Reci, možda te mogu savjetovati. Maslačak je odgovorio. Haljina mi je izgažena. Ne mirišem kao ruža ili jorgovan. Nemam plavu boju potočnice, ni ponosno držanje zumbula. A sutra je ples. Neću da budem najružniji. Božja ovčica se zamislila. Ona je mudra i stara. Svuda putuje i svakoga poznaje. Ali nije znala pomoći malom maslačku. Samo je rekla: sazvat ću sve kukce i pitati ih za savjet. Sigurno će ti netko od njih pomoći. I došli su uvijek zaposleni mravi, krijesnice umorne od noćnog rada, leptiri i bumbari i pčele, cvršci i juholaže, pa čak i jedan smrdljivi Martin. Ali nitko nije znao pomoći malom maslačku, koji je isplakao svoje suze i na kraju zaspao od tuge. Sanjao je o plesnoj svečanosti, o najljepšoj haljini i sjetnoj slavujevoj pjesmi, pa je makar u snu bio zadovoljan. No u jarku, na povišenom mjestu, među šibljem i otpacima, stanovao je neki stari, vrlo ružni pauk koji nikada u životu nije bio dobar. Bio je krvnih, jadnih mušica, koje su se zalijetale u njegovu golemu mrežu. Bio je zloban i pakostan, a živio je kao pustinjak. Zato ga nitko nije pozivao na sastanke i svečanosti. Ali te noći, koja je bila lijepa i jasna jer je mjesec pokazao čitavo svoje okruglo debelo lice, stari pauk osjetio se nesretnim i osamljenim. Osjetio je da mu se približava smrt, a on nikada nije nikoga volio, nikada nije nikome donio radosti i darovao sreće, nego samo tugu i suze. On pogleda maslačkov cvijet i reče samom sebi: i zatkat ću mu haljinu nježnu i prozračnu poput najfinije paučine, providnu i laganu od najdivnije pređe, kakvu nema niti jedan cvjetak. Učinit ću nekome radost i bit će mi lakše umrijeti. Jer teško je ostaviti svijet kad saznaš da te nitko nije volio. I stari se pauk dade na posao. Radio je neumorno čitavu noć, a ujutro je haljina bila gotova. I on je pokloni malom maslačku, koji je od čuda i prevelike sreće rasklopio svoje žute cvjetove. I maslačak odjene haljinu, nježnu poput daha, izatkanu tajnom vještinom starog pauka, koji umre od sreće i ponosa, jer cvjetak je bio prekrasan i svatko mu se morao diviti. I u svojoj prozračnoj, paučinastoj haljinici maslačak ode na ples. Svi su se divili njegovoj haljini, najljepšoj i najčudesnijoj, u koju je stari pauk utkao svu ljubav svog oporog srca, koja je bila skrivena na dnu. Maslačak je plesao sa svima i bio je sretan. Glazba je te noći bila krasna. Životinje su se umirile slušajući slavujevu pjesmu, pa i posve mala djeca u kolijevkama prestala su plakati. Maslačak je bio sretan i radostan. Dozivao je leptire i razgovarao s bumbarima. On je kao i jasmin i perunika hvatao blijede mjesečeve zrake
koje su se prosipale na prostranu poljanu i na cvijeće prekrasno u ovoj nezaboravnoj noći. Sutradan bilo je sve isto kao i obično, a Maslačak je još sanjao o velikoj sreći protekle noći. Neki nestašni dječak puhnuo je u njegovu prozračnu plesnu haljinicu i ona se raspršila daleko po putovima. Ali od onda, svake godine uoči cvjetnog plesa, Maslač si oblače svoje divne paučinaste haljinice i odlaze. Idućeg proljeća, na toj poljani niklo je desetak novih malih maslačaka i svi su oni također otišli na veliki cvjetni ples. Tako se ova priča ponavlja iz godine u godinu.